Hadž, duhovni vrhunac života svakog muslimana, putovanje koje nije samo fizičko, već prije svega unutrašnje, susret čovjeka sa sobom, s vjerom i s gospodarom. Među ovogodišnjim hadžijama koji su ostavili svakodnevne obaveze kako bi ispunili petu islamsku dužnost, nalazi se i doktor Arnel Varupa iz Viteza. Mlad čovjek čvrstog uvjerenja i blagog osmijeha, svoje emocije i doživljaje s ovog svetog puta podijelio je s ekipom Bir televizije. Dolazak u Meku bio je vrhunac njegovog putovanja, a najdublji trag, kako kaže, ostavlja prvi susret s Kjabom. Prvi susret sa Kjabom bio je u večernjim satima tog prvog dana našeg boravka u Meki. Malo prije, kao što sam rekao, znači jako je crpljuće putovanje bilo. Krenuli smo u 2 sata poslije ponoći iz Viteza, a naša je umra bila sutradan, otprilike u 2 sata. Ali pored sveg tog umora, znači, osjećaj neopisiv. Ja se nekako bojim da nekom pričam kakav je to osjećaj, jer bojim se da će to sve pokvariti. Jednostavno, to se ne može riječima opisati. Evo već sad, kad pričam o tom, imam osjećaj da me trnci prolaze kroz tijelo. To je neki veličanstven osjećaj koji čovjek treba doživjeti. I ovom prilikom bih preporučio svakom da dođe, kogod ima uslove i zdravstvene i materijalne, da dođe, da ne odlaže svoje to životno putovanje, da ne odlaže za stariju dob, jer je potrebno stvarno i dosta istrpljenja i dosta snage. Tako da čovjek kad je mlađi sve to nekako lakše podnese, brže se oporavi. Oduševljen je organizacijom hadža i predanošću organizatora koji brinu o svakom detalju. Što se tiče Ureda za hadž i umru Bosne i Hercegovine, stvarno smo jako zadovoljni organizacijom. Zadovoljni smo prije svega lokacijom hotela koji je bio jako blizu harema. Bukvalno mlađe osobe su mogle pješke ići ako su htjele, ali smo svakodnevno, znači gotovo svaki minut je bio organizovan autobus koji je vozio do obližnje stanice ispod tornja sa satom, tako da je dostupnost harema je bila stvarno izvanredna i moglo se jako kvalitetno iskoristiti vrijeme koje je htio da provodi vrijeme u haremu. Ja ću napraviti jednu digresiju ovdje. 3. dana kad smo se mi vraćali sa bacanja kamenčića na džemreta, pa smo se spustili na Aziziju i prošli smo pored hotela gdje su smještene pojedine hadžije. I onako razmijenili smo iskustva s njima. Oni su bukvalno morali svaki odlazak do harema uzimati taksi, plaćati ga 100 do 150 rijala i da bi išli do harema. Dok smo mi imali tu privilegiju bukvalno da imamo autobus koji cirkuliše neprestano. Tako da u tom smislu imali smo stvarno veliku pogodnost. Tako da mislim, svaka čast Uredu za hadž i umru da su uspjeli da dobiju tako dobru lokaciju za naše bosanske hadžije. Put ga je potom, kao i sve hadžije, odveo u Medinu, grad Allahovog poslanika Muhammeda alejhi selam, gdje je, kako kaže, osjetio nevjerovatnu duhovnu smirenost i blizinu vjeri. Jako teško je sad, poslije svega, poslije Mekke, kad čovjek dođe u Medinu, poslije svih utisaka, nekako je teško to sve doživjeti. Medina je dosta mirnija, ovdje je sve nekako polako, nigdje se ne žuri. Bukvalno na namaz možete svaki otići, zbog blizine hotela možete na svaki namaz otići u poslanikovu džamiju i nekako nema žurbe. Sama organizacija je drugačija. Nema ni povika policije, požurite, hajmo, nego je ovdje sve nekako mirno, lijepo. Baš nekako se osjeti se neka smirnost u Medini. Na kraju razgovora dr. Varupa je uputio poruku svim ljudima koji razmišljaju o dolasku na hadž. Pa moja poruka bi bila svako ko ima finansijsku mogućnost, koji je zdravstveno sposoban da ne odlaže, da čim prije aplicira za odlazak na hadž i da to obavi dok je u nekoj fizičkoj kondiciji, dok je zdrav, jer je sve puno lakše. Već sam u ranijim obraćanju sam rekao da je dosta zahtjevno, pogotovo u dane hadža kad su hadžski obredi, dosta je zahtjevno za starije ljude, tako da pomalo trebamo raditi na svijesti ljudi da mlađe hadžije dolaze na hadž, jer evo ako pogledamo nekako, ja sam analizirao starosnu dob, djeluje mi da smo mi u prosjeku možda i najstarije hadžije, kad se uzme prosjek godina u Bosni i Hercegovini, da taj trend nekako mijenjamo, da dolaze da mlađi ljudi obavljaju hadž, da je ona floskula treba hadž sačuvat, ne pije vode bukvalno, nego treba hadž da čuva nas u našem ostatku života, do Božje odredbe. Sa svetih mjesta ovaj mladi čovjek nosi nezaboravno iskustvo i uvjerenje da će mu ovo putovanje zauvijek ostati urezano u njegovom srcu.